Vozilo ima zglobnu pregradu i preklopivo sjedalo suvozača. To vam omogućuje da dugačke predmete postavite između stražnjeg dijela tovarnog prostora i instrumentne ploče. Prvo, obavezno isključite zračne jastuke suvozača. Da biste to učinili, vozilo mora biti zaustavljeno i kontakt isključen. Zatim postavite bravu u položaj isključeno. Da biste pomaknuli pregradu, trebate preklopiti sjedalo suvozača. Prvo provjerite da ništa ne onemogućava pomicanje sjedala. Spustite naslon za glavu i pomaknite sjedalo do kraja unatrag. Držite gornji dio naslona sjedala, upravljajte ovom ručicom da biste potpuno preklopili naslon sjedala i povucite komandu prema gore. Zatim možete podići sjedište u vertikalni položaj. Provjerite je li učvršćeno. Sada možete preklopiti jedan dio zglobne pregrade. Podignite ovaj pretinac da biste odblokirali pregradu, preklopite je za 90 stupnjeva i ponovno zabravite pomoću pretinca. Napravite iste radnje obrnutim redoslijedom da biste pregradu vratili u prvotni položaj i obavezno ju učvrstite u položaju pomoću pretinca. Da biste vratili sjedalo u prvotni položaj, gurnite komandu prema dolje i zamijenite sjedište sjedala. Na kraju, upravljajte ručicom da biste podigli naslon sjedala. Provjerite jeste li ponovno aktivirali zračne jastuke da biste zaštitili putnike. Dok je vozilo zaustavljeno, a kontakt isključen, okrenite bravu na uključeno.